koncert s kojeg se ne moraš vraćati kući, jer on dolazi tebi. Koncert u tvom domu. Ok, dobro večer svima. Dobro večer. Dobro večer, Jaska. Dobrodošli na još jedan koncert u tvom domu. Ove godine ne znam ko zna, ali je navodno najveći koncert koji smo ikad radili do sad. Imali smo do sad 50, 60, 70 ljudi. Ove godine večeras 200 ljudi. Za sve one koji slušaju preko radija, da čujemo kako zvuči 200 ljudi na jednom mjestu. Ajmo! To, još! Bože, koja atmosfera, nismo još ni počeli. Ok, znamo svi zašto smo ovdje. Aj, susjedi! Ajmo! Susjedi! Tražila se karta više. Dakle, znamo svi zašto smo ovdje. Massimo će izaći za gospodariti ovim stage-om za minutu. Prije toga, dužni ste nam tri pljeska. Prvi pljesak je Tatjana Jurić. Ne još. Vodila je koncert u tvom domu svake godine do sad. Ove godine nije mogla biti ovdje, ali znam da sluša. Ima problema s leđima, tako da molim vas, za nju koja sluša, da joj leđa što brže prođu i da se vrati jača od Hulka. Tatjana Jurić, slušaj pljesak, ljudi! Ovo liječi bolje od bilo koje terapije. Drugi pljesak. Okej, okay, drugi pljesak, obavezno za Velimira, Domagoja i dakle cijelu ekipu koja je razvalila cijelu organizaciju. Andreju, Leona, Ivana, sve! Jelenu, to! Sve! I sad, treći pljesak koji svi čekamo. Treći pljesak koji svi čekamo za najbitnijeg čovjeka večera, zbog onog zbog kojeg smo svi ovdje i došli. Čovjek koji je utkao svoje pjesme u naše živote. Pjesme koje svi znamo i koje ćemo svi sad zajedno pjevat. Ljubice, grlice, padat u bazen, iš gore na stage, pjevat s njim. Massimo, večera za vas! Najveći aplauz! Još! Koncert kreće! Dragi ljudi, dobar večer. Ajme, lijepo vas je vidjeti u ovako velikom broju, u ovakvoj situaciji. Ovo se nikada prije nije događalo. Prema tome, hvala narodnom na svemu ovome. Ako ne znate, ovo se prenosi, ono, ide live streaming. Tako da i pozdrav svima onima koji su na kompjuterima doma. I nadam se da ćete se dobro provesti i još jednom da naglasim, pjevajte sa nama, pogotovo na moj znak, jer to je dio aranžmana. Samo dogodi i bez
bez riječi pogodi zauvijek promijenilo se sve odjednom. Ti ujutru što kraj mene treba, ti, a činilo se nikom nema. Jednom ti u kapi kiše, ti, a činilo se nikad više, stopilo se vrijeme. U jedan dan, dan u kom se budim i osjećam. Najljepša! Idemo odmah dalje u zabavu. Zvijezda mi malo, uzalud mi bio trud. Ovo je zadnji put. U meni tebe je malo, srce ne bi mi stalo, kao nekad svaki put. Oko mi mijenja kut i nema za tebe više suza ni za kat. Stani, možda neko zavoli tu tvoju prokletu čud. Lice tvoje nježnosti, suze tvoje ljubavi, pa idi sretan ti put. Prepuno zvijezda, znaju se tvoja mesta, da u mojim snovima više nisi ti i nisam ja. One što uporno čuva staze prepune mulja, koji mojim nogama sakrio je put tvojih koraka. I nemam za tebe više suza ni za kao. Stani, možda ne.
neko zavoli tu tvoju propetu čud. Lice tvoje nježnosti su me tvoje ljubavi, pa idi se tamti put. Dame i gospodo, puno vam hvala što ste ovdje u ovakvom broju. Ja znam da se narod ni potrudio da se sve ovo ovako dogodi, ali ja moram stvarno, skidam kapu domaćinima ove kuće, jer su nas dočekali toliko, toliko lijepo. Tako su nas lijepo dočekali da se ovome može poseban film napraviti. A onaj filmić koji su oni napravili, kojeg sam pogledao, je stvarno nevjerojatno inventivan. I sada mi je i sin ove kuće poklonio jednu sliku koja je također vrlo inventivna. Očito se radi o obitelji koja je, reklo bi se, vudrena u umjetnost. Ne? Dame i gospodo, na tonu je kao i uvijek sa nama Dragutin Smokrović Smokva. A za bubnjevima je Marko Matošević.
svjetlo je. Gledaj moje oči, gledaj sjaj. Idemo svi. Dame i gospodo, nema poštene emisije na Hrvatskoj televiziji koja potrebuje bas, a da taj čovjek nije tu. Meni je izuzetna čast što je s nama uvijek u bendu. Na basu Alen Svetopetrić. Oh,
Hvala vam najljepše, dragi ljudi koji ste ovdje, a pozdravljam i cijelo susjedstvo. Pozdravljam cijelo Jastrebarsko. Ima, nevjerojatno, ima puno ljudi u susjedstvu koji ovo slušaju i izuzetno nam čast čine. Puno vam hvala. Lijepo, dragi ljudi. Sada ćemo vam odsvirati jednu pjesmu koja je u stvari bila suradnja između nas i grupe Vatra. Naša prva suradnja
Ivan i ja se znamo jako, jako dugo i to je nekako i poruka i svim drugim kompozitorima. Dakle, Ivan je jedno 5-6 pjesama radio i nikako da se nađemo, međutim, na toj pjesmi smo se itekako našli i od tada je krenula naša, nadam se, plodna suradnja. Toj topli dah na svom obrazu do jutra i pramen kose kao štit od cijelog svijeta. Želim toj ugriz tvoju kornjaču od zuba, svo tvoje ludilo sam otrov toga svijeta. Ko zna koliko je vremena još ispred nas, nama se nikud ne žuri, al kao pjesom curi. Ko zna koliko još vremena sve slabo juri, zadrži nas među prstima. Ko zna koliko još vremena
Hvala vam najljepša. Sad ćemo vam emocirati jednu stvar. Da, teško je izbjeći Arsena kada se sviraju dobre pjesme. Tako je to i ovaj put. Arsen je napravio divan tekst na ovu pjesmu, Bregović je napravio glazbu. Časa nudit ću ti više, ne vjeruj mi kad gitara svira, i padaju kiše iz zlatnih visina, sve to od lošeg vina. Ne ljubi me noćas, bit će suza, stihovi će teći. Ne slušaj me mala, jer ćeš čuti. Što ne želim reći, im je istina, sve to od lošeg vina. Ne gledaj me tako, dok se ludi snovi množe. Prevarit ću sebe, srce nudi više, no što može. I što mu je sutina, sve to od lošeg vina. Sve vjeruj mi noća, svakog časa nudit ću ti više. Ne vjeruj mi kad gitara svira, i padaju kiše iz zlatnih visina, sve to od loše vina. I što mu je sukina, sve to od loše vina, sve. Thank you.
od lošeg vina. Hvala na ovoj divnoj dobrodošlici. Puno, puno vam hvala. Dame i gospodo, za klavijaturama je jedan nevjerojatan tip. Godinama smo čekali da dođe u naš bend i napokon se otvorila prilika.
Dame i gospodo, za klavijaturama je Gojko Tomljanović. Ljubav se rodila, a i odvela te.
Puno vam hvala, hvala vam na pomoći. A sad ovu sljedeću pjesmu, to ćemo tek svi zajedno zapjevati. Jer sam imao stvarno veliku, veliku sreću kroz život da su ovaj neki veliki kompozitori čuvali one posebne pjesme u ladici, kao da su ih čuvali za mene. Tako je napravio i Zrinko sa nekoliko divnih pjesama koje mi je napravio i te su pjesme i dan danas highlight naših koncerata. I hvala Zrinku na tome. Idemo vidjeti, hoćete li prepoznati sljedeću pjesmu.
place. Bacala rublje po paketu. Vratio sam ja nju kao bivša oza. Ona se pravila ko da mene pozna. Samo je za sobom ostavljala mirisa. Ta misto je čista i kamela. Skidala je rublje, no to nije rublje. To je bio esanko na Okinavu. Ti si moja benzina. Yes.
Hvala vam. Dodira tvoj, za tren su prošla ljeta i zime, njena su lice isprale kiše, njene su riječi sve tiše i tiše. Kad pogledam sebi ravno u oči, shvatim da živim u gorkoj samoći, ljubav se ima kameno lice. Razmišljam, jesam li još uvijek mlad, oblaci teški, kad bi baš htjeli nestat na čas. Ja razmišljam sad, jesam li još oblaci teški. Dodire tvoj, za tren su prošla ljeta i zime, njena su lice isprale kiše, njene su riječi sve tiše i tiše. Kad pogledam sebi ravno u oči, shvatim da živim u gorkoj samoći, ljubav se ima kameno. Jesam li još uvijek mlad, oblaci teški, kad bi vam htjeli nestat vas. Ja razmišljam sad, jesam li još.
violin je maestro Bruno Urlić. Za udaraljkama je Boris Popov. Dragi ljudi, pošto idemo u live streaming i tako dalje, ovo je trebao biti kao kraj našeg muziciranja. I jasno, mi ćemo vam odsvirati još jednu pjesmu, ići ćemo van protokola i mogu vam stvarno reći da osjećali smo se i osjećamo se još uvijek predivno među vama. Puno hvala domaćinima koji su se potrudili do kraja da sve ovo izgleda ovako kako izgleda. Puno, puno hvala svima vama koji ste tu. Hvala vam. Ovu pjesmu posvećujemo svim ljudima koji rade u zdravstvu. Boja na istom platu slikao.
se trudim u svoje znam tko sam zapravo ja. Hvala vam! Hvala najljepša! Vidimo se u zezanju! Ok, kome ovo nije bilo dovoljno, vidimo se 5.11. u areni, a sad dečki idete u bazen. Hvala! Dečki! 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 Dečki!